Ok narode, dobrodošli u jedan veoma kratak tutorial gdje ćemo naučiti kako da pokrenemo i stopiramo MySQL server. Da bismo provjerili da li nam taj server sada radi, odemo na naš klijent dole i kažemo klik na command line client normalno. Pošto je ovo klijent, bez obzira šta se dešava sa serverom, on će nas pitati za šifru. Evo. Moja šifra iz prošlog tutoriala je bila ultra bezbedna, 1,2,3,4,5, pritisnem Enter i problem. Zašto? Zato što server nije bio aktivan. Ajde da ga aktiviramo. Šta treba da se kuca? Dole, u donjem levom uglu, gdje piše Type here to search, to jest u Windows search bar, treba da se kuca Services. Znači, evo ga, u stvari, kod mene je već tu jer sam ga kucao, ali možete jednostavno services da otkucate, pritisnete Enter i ući ćemo u listing svih servisa raspoloživih na vašoj mašini. Da li su oni na manualnom pokretanju, na automatskom, da li trenutno rade ili ne rade, nije bitno, ovdje su svi servisi, vi određujete šta se dešava. Ajde da pokrenemo server. Znači, odskrulujete dole negdje na M ili pritisnete M na tastaturi i dobit ćete tu listu. Znači, nađete MySQL uh, 80 u mom slučaju, dvoklik, i evo nas. Tu imamo par mogućnosti da ostavimo ovo na manualnim podešavanjima, znači mi ručno da palimo i gasimo, da potpuno ukinemo, to jest disableujemo server ili da prebacimo na automatic. To znači kad upalimo šinu, da se pali automatski i server. Ako vam je server, to jest vaša lokalna mašina spora, onda kliknete na automatic sa delayed startom. To znači da će prvo sistem osnovne stvari da završi i onda će prepustiti MySQL serveru da se pokrene. E, ajde da pokrenemo server, kažemo start i to će da bude završeno uspješno i onda ćemo moći da se logujemo bez problema. E, da provjerimo to u statusu, evo ga, kaže running, odemo na terminal, command line client, ukucamo 1, 2, 3, 4, 5, bar kod mene, pritisnemo enter i evo nas, sad je stvar ispravna, znači radi. Help, sve u redu, quit, quit, quit e, ako želite da ugasite server, dvoklik kliknete na stop i stvar završena ja ću da držim ovo na manulu, tako da nema potrebe da opterećujem server. Mislim, jak je moj računar relativno, ali nema potrebe da ga opterećujem, pošto su moje baze tamo negde na hostingu, a ovo koristim tek onako da nešto u lokalu odradim, što uh, nije često bar što se baza tiče, pošto uglavnom radimo u Django, uh, to je već SQLite, to je običan file, znači nema potrebe da mi non stop bude upaljen server. Dobro ljudi, to bi bilo to. Apply. OK. Server je trenutno kod mene ugašen, a vi sad znate kako da pokrenete i gasite mašinu. Ali, ako vas mrzi da dvoklik ćete ovdje, isto tako imate u levoj strani, u sidebaru, imate i tu opciju start i stop. Tako na vama je šta ćete. I da li dvoklik ovdje ili start i stop ovdje gore levo. To bi bilo to ljudi, veoma prosta priča, ništa naročito komplikovano. Hvala na gledanju, vidimo se u nekim od sljedećih tutoriala. Ćao!